Ličko-senjske županije imate, kao što i sami znate, jedan dio otoka Paga koji je jako poznat, Nacionalni park Plička jezera, Nacionalni park Sjeverni Velebit, jedan dio Paklenice, tako imamo stvarno velika područja koja su dosta poznata, ali imamo i tu jedan manji dio koji je bio možda manje poznat do nedavno, ali u vrijeme korone i taj dio se istražio jer ljudi su volili ići malo u dijelove županije ili dijelove Hrvatske gdje nema veliki broj ljudi, a Lika je idealna za to jer je ogromna, velika i onda i pratio nas taj dio kao neistražen, ali ja mislim da smo svaki dan sve više istraženi. Ličko-senjska županija najpoznatija po zaštićenim područjima. 63% županije je u zaštićenom području i stvarno ako želite doći i biti neopaženi, dođite k nama i uputite se na Velebit, iako i tamo svaki dan sve više ljudi, jer ljudi prakticiraju sve više vremena provoditi u prirodi, hodat, šetat, planinariti, a i Velebit je idealno područje za to. Na području naše županije imate veliki broj rijeka koje su isto neotkrivene, evo, rijeka Lika, njen kanjon, znači pogotovo kad se razina vode spusti je fenomenalan i rijeka je čista, bistra, ono, prava lička. Rijeka Gacka, na području Gacke isto, znači kanoing, kajaking, ko voli ribolov, to je idealna rijeka za to. Može i više, ali evo, tri dana za kratki obilazak Like je možda idealan, iako ima stvarno, zavisi što ljudi preferiraju. Mogu sići s autoputa, mi to godinama već prezentiramo tako. Čak naša brošura od prije 12 godina se zove 10 plus 1 razlog zašto sići s autoputa u Ličko-senjskoj županiji.